malo prije smo slušali ovom povijesnom događaju muke Isusa Krista. Ne može to predočiti ništa kako je to izgledalo krvavo i grozno. Nikoji film, nikakvo čitanje, koliko se god mi trudili. Zašto mi to slušamo? Zato da bismo, gledajući njegovu patnju radi nas, gledajući koliko je on svoje krvi i svoga života ugradio u našu sreću, da bi se i u nama probudila ljubav prema Bogu, da bi se i u nama probudila ljubav za spasenje drugih ljudi, da bi se i u nama probudila ljubav prema vlastitoj duši, da bi se u nama probudilo ono što smo slušali malo prije u zbornoj, hrabrost, žar, da slijedimo put poniznosti i poniženja, kako kaže zborna molitva, da slijedimo križni put, put velikoga tjedna, da bismo jednom s Bogom uskrsnuli. Znate, mi smo sad upravo slušali o najvažnijem događaju za svaku našu osobnu povijest. Mi živimo u krajevima u kojim ljudi puno rade. Rade uglavnom što i drugi ljudi, ali imaju još usto polje, blago i tako dalje. Živimo baš u takvom kraju. Međutim, ovo je, predragi moji, istina. Mi ćemo, možemo se bacati na glavu, možemo se bacati i na ruke i na noge, da što više uradimo, završimo i tako dalje. Istina je neumitna. Sve će propasti. Sve ćemo izgubiti. Jedino što mi nećemo izgubiti je ono što nam je danas zaslužio Isus Krist. Isus Krist nam je zaslužio vječni, besmrtni život. Najveći dar koji može bilo koji stvor dobiti. Da ti Bog da svoj vlastiti život, e da bi tako mogla vječno živjeti. Mi nećemo medicinskim zahvatima, minornim i nebitnim, produžiti vlastiti život. Znate, kad smo govorili kako se dolazi do dugog života i do vječnog života, za to je potrebna Božja intervencija. Evo, ona se danas dogodila i o njoj smo slušali. Nije život u produžavanju starosti 5, 10, 20, 30, 50 godina. To je ništa. Život je besmrtni život, vječni život, vječna sreća. E, za to je već trebala Božja intervencija. I to na kakav način? Na način najdublje ljubavi Božje prema nama. Kako je Bog nama osigurao besmrtnost? Tako da je uzeo sve naše prokletstvo na sebe, sve naše grijehe, svu našu nesreću, svu našu nevolju, sve ono što je išlo nas zbog grijeha naših, sve se sručilo na njega, uzeo je na sebe. A što je nama dao? Dao nam je svoje srce i svoj život. E tako se, brate i sestro, dolazi do vječne sreće. Da ti Bog da svoj život božanski, svoju sreću, a uzme tvoju nesreću i tvoju smrt. E to je učinio Isus Krist. O tome smo mi slušali. Predragi, da li to automatski znači da ćemo svi dobiti taj život? Nikako. Nego postoji način kako se taj život od Boga prima. Isus nam je 40 dana, smo o tome slušali, kako mi možemo doći do tog vječnog života. Obratite se i vjerujte evanđelju. Obraćenjem i vjerom u Isusa Krista, Sina Božjega. Gdje mi taj život primamo, taj najveći dar koji mi možemo steći i koji je jedino bogatstvo koje mi možemo steći, a sve drugo je propadljivo i sve ćemo izgubiti. Mi taj dar nosimo u svome srcu. Ako ga imamo u srcu, imamo ga. Ako ga nemamo, nema ga. Srce je posuda u kojoj mi primamo božanski život. Ne srce organ tjelesni, nego srce jezgra našeg bića, središte naše osobe i osobnosti. Obratite se i vjerujte evanđelju. Predragi, dakle, prihvaćamo obraćenjem, a nosimo taj vječni život, divni dar Isusa Krista, koji je on krvlju svojom platio za nas, nosimo ga u svome srcu. I mi smo ovih dana čuli gdje nam Bog daje upute kako se trebamo kretati. Bog nam je dao Božje zapovjedi da bismo znali kad idemo putem obraćenja. Božje zapovjedi su darovane da nam sačuvaju ovaj dar, da ga ne izgubimo.
što je znači najveće što mi možemo dobiti? Jedino blago, to je ovaj vječni život koji nam je Krist zaslužio. A što je najveće zlo, jedino zlo, to je grijeh. Jer grijeh nam upravo ugrožava i uništava taj dar. Zbog toga je grijeh jedino zlo koje nas može snaći. Mi smo izloženi mnogim drugim zlima. I tjelesnim, dakle fizičkim, psihičkim, psihofizičkim, raznim drugim nevoljama i zlima. Ali, u pravom smislu, jedino zlo je moralno zlo, grijeh. Zašto? Jer grijeh prodire u mene. Jedino to zlo ulazi u tebe. Sva ova druga zla ne ulaze u nas. Oni su patnja i nevolja i zlo. Ali ne prodiru u srce, ne uništavaju vječni život, ne prodiru u našu nutrinu. Jedino nesretni grijeh kao otrov probija u našu nutrinu i naše srce. Zbog toga nam je Bog dao Božje zapovjedi da nas sačuva od toga zla koje prodire u samo srce našeg bića, u jezgro našeg bića. Zapovjedi su taj okvir ljubavi i zapovjedi Bog nije dao da spasi svoj autoritet. Od koga? Nego je dao za naše dobro. I zaključimo, dakle, zapovjedi su poput znakova koje mi imamo na putu, u prometu, poput crvenog ili zelenog svjetla. Ovdje ne, ovdje se ne smije, ovdje se može. Ili poput obaveznog smjera. Nama je sasvim jasno, ako idemo kroz crveno protiv znakova, da nas čeka pogibao. Jednako tako, Bog nam je dao zapovjedi kao dar svoje ljubavi, da ih ne kršimo, da mu ostanemo vjerni, da ih poštivamo, da sačuvamo vječni život i vječnu sreću, jer nas u protivnom čeka pogibao. Dakle, darovao nam ih je iz ljubavi, radi ljubavi, za ljubav, da krećući se Božim putem, Božim svjetlom, slušajući Boga, da jednom sretno dođemo u vječni život i da na tom putu povedemo što više svojih braće i sestara, da zato živimo, da budemo svjetlo ovoj zemlji. Amen.